Veliki pozdrav svima i dobrodošli u 58. nastavak Let's Play serijala s Lokomotivom na fm 23, početak je jubilarne desete sezone, završili smo ljetni prijelazni rok i u ovom videu ćemo se pozabaviti time što smo radili u ljetnom prijelaznom roku, te ćemo imati jednu utakmicu HNL-a na rasporedu, nakon toga sljedeća videa, sljedeća tri videa će sigurno biti Liga prvaka, nadam se i više jer to će značiti da smo prošli dalje u narednu rundu Lige prvaka. Što se tiče samih utakmica, odigrali smo 7 utakmica u HNL-u, imamo 7 pobjeda, imamo 5 clean sheetova u tih 7 utakmica, tako da smo i dalje vodeći. Mislim da imamo sada ukupno negdje niz od 73 utakmice bez poraza 74 zapravo Znači već više od dvije godine nismo izgubili u HNL-u, danas protiv Dinama će biti izazov e, nastaviti taj niz, jer Dinamo i Hajduk su zapravo jedina dva kluba koji u prvih sedam utakmica mogu pratiti naš ritam, već kasnije Četvrta rijeka ima već 9 bodova za ostatka, a Peti Osijek je već na 14 bodova za ostatka, tako da su oni već sada rekao bih ispali iz svakakvih kombinacija što se tiče trke za naslov, no to smo znali i prije nego što je počela ova sezona. Isto tako mislim da sve osim našeg naslova bi bilo iznenađenje, no to smo već i u zadnjih nekoliko sezona navikli na takav, na, na takav odnos snaga, ajmo reći. Po pitanju transfera nije bilo puno transfera, samo dva i to prvi transfer za njega već znate jer je dogovoren puno prije, Eduardo Hernandez, meksički lijevi bek, model Citizen je personality što je najbolji personaliti koji neki igrač može imati, trebao bi imati dobre uvjete za razvoj, dobit će minute pogotovo u HNL-u, a onda ćemo vidjeti dalje što će biti, trenutno ovo nije naš treći lijevi bek, Urbanović je imao nekakve ponude da ode, na kraju nije otišao, imaju ponudu iz Saudijske Arabije čini mi se, Alan je također još uvijek ovdje i njega planiram imati kao prvog lijevog beka ove sezone, prošle sezone je bio drugi, tako da ćemo vidjeti koliko će Hernandez dobiti prilika, i došao je Ricardo Martinez, još jedan Meksikanac, 12 milijuna eura, aktivirana je njegova otkupna klauzula, jer mislim da nije imao otkupnu klauzulu da bi e, klub Amerika iz Meksika, mislim da je mogla dobiti puno više novaca za njega, sad već je u rijedi kod nas 33 do 37 milijuna eura, ali aktivirana je otkupna klauzula i vidimo da su odlični atributi, već je zabio 3 gola, ima jednu asistenciju u ukupno 6 utakmica u HNL-u. Beljo je na početku sezone bio ozlijeđen pa je Martinez dobio više prilika kao centralni napadač, no ono što e, sam njemu namijenio kao poziciju je pozicija desnog krila jer otišao je Esteban Mora, e, ovaj kostarikanac koji je kod nas već neko vrijeme, znači bio je četvr sezone kod nas, 50 milijuna eura je platila Borussia Dortmund za njega, doduše ne sve u jednoj rati, mislim pola sada i pola još na neke rate, no, manje bitno 50 milijuna eura Esteban Mora, Otišao u Dortmund, Možda sam mogao i više dobiti za njega, sad mu predviđaju cijenu od 129 do 152 milijuna eura. Naravno ja tu cijenu nisam mogao dobiti jer kad igrač odlazi iz HNL-a manja reputacija lige ne možete dobiti takve novce za njega, ali možda sam malo više od tih 50 i mogao dobiti, no nije da će meni ovaj novci predstavljati problem, 50 milijuna eura je također velika svota. I osim toga bilo je još dosta posudbi, jedan igrač je otišao u Goricu, ali ta igrač nije ništa bitan, Um, dosta posudbi Konstantin Dimitrov rekao sam za njega da će otići otišao je na posudbu u rijeku koja ima opciju milijun eura da ga otkupi na kraju sezone stoper je u pitanju iz Bugarske kod nas je bio tri sezone ali zapravo samo prve sezone je igrao redovito zadnje sezone samo sedam nastupa tako da neće nam on nedostajati zatim Moric van Velkenhuisen on je prošle godine bio na posudbi u Genku to jest u Gentu ali ista stvar, jer uvijek ćete ta dva kluba zamijeniti, sada je na posudbi u Hajduku, mislim na posudba na dvije sezone, da, do 33. Sad će braniti tamo, pa ćemo vidjeti ovaj, za sada, Renders je naš prvi golman i ne treba mi drugi. A mislim da bi bilo šteta da Morit, tako ćemo ga zvati, ovaj bude kod nas zamjena jer mislim da se može dobro razviti, ali u sljedeći na klupi to se neće dogoditi, tako da Čavle ostaje zamjena. Zatim tu je Maliku Konate koji je zapravo ista priča, isto talentiran golman, prošle dvije sezone bio na poslubi u Istri, prve sezone su izborili uh, plasman u prvu ligu, onda su druge sezone ispali pa ga nisam htio ostavljati u Istri. Slaven Belupo je poslao ponudu i Slaven Belupo je zapravo odveo dosta naših igrača. Valjda je to ovaj, pojačavanje za ovaj, Europu koji igraju ove sezone. Luis Salvador je također otišao u Slaven Belupo iako sam njega tamo pustio besplatno uz opciju za otkup eh, buyback klauzulu od 2 milijuna eura čini mi se. Da, 2 milijuna eura imam opciju ako ga želim vratiti iako nije, baš da će mi nešto trebati. Bio je u Rijeci prošle dvije sezone na posudbi, igrao solidno, ali zapravo mi nije trebao jer imam dosta napadača i mislim da on baš nije toliko niti kvalitetan da bude kod me napadač. Valjda će Slaven Belupu pomoći u Europi. To će biti dovoljno ovaj ako se to dogodi. Slična priča je i Jeldar Bagirov, zadnji vezni iz Azerbajdana. Isto je bio zadnje dvije sezone na posudbi u Istri. Isra je ispala, nisam mu htio produljivati tamo posudbu i Gorica je došla. Gorica koja također igra u Europu i Gorica koja se također pojačala zbog toga. Tako da, iako ima solidne atribute za jednog zadnjeg veznog, ali on je baš ono zadnji vezni što se kaže razbijač. Tako da, takav igrač meni nešto niti ne treba. Valjda će Gorici trebati jer eto, tamo igra redovito, pa eto nadam se da će i njima pomoći u Europi. Ross je američki stoper, još jedan koji je otišao u Slavim Belupo, bio na posudbi u hajduku. Nije mi trebao kada se vratio. Mislim da za njega čak niti nemam ovaj buy back klauzulu. Ali nije niti bitno. Mislim da nije igrač koji ću ja ikad trebati kod sebe. I to je zapravo sve što se tiče transfera, još nekoliko ovaj, transfera, to tojest posudbi manje bitnih igrača, no to su takvi igrači da mislim da ih ne treba izvajati jer mislim da od njih nikad, nikad ništa neće biti. Sada da ne duljim previše to je ono što imam za reći oko transfera e, što se e, rezultata tiče već smo vidjeli kako smo ušli u sezonu. A što se tiče rasporeda u Ligi prvaka, prvo kolo nam donosi gostovanje na San Siro kod Intera, zatim nam dolazi Atletico Madrid, pa idemo u Eindhoven kod PSV-a, idemo u Salzburg kod Red Bulla, dolazi nam Paris Saint-Germain, zatim idemo u Torino kod Juventusa i u zadnja dva kola nam dolaze Kluž i Marseille. Rekao bi dosta solidan raspored sa Juventusom i Paris Saint-Germainom koji se izdvajao kao dva jača kluba. A mislim da protiv PSV-a, protiv Salzburga, Kluža i Marseja moramo ići na pobjede, ti 12 bodova bi nas sigurno dovelo do 24 najbolja, a onda pokušati još nešto izvući protiv Intera, Atletico Madrida i vidjeti možda možemo u jednoj utakmici nešto napraviti protiv Paris Saint ili protiv Juventusa. Mislim da nije nerealno opet ciljati to 8 poziciju, no vidjet ćemo kako će se to sve razviti ono što već radimo po običaju da snimam što se tiče Lige prvaka drugo, peto i osmo kolo, znači to će biti u sljedeća tri videa Atletico Madrid, Paris Saint-Germain uh, i Marseille. Raspored se poklapa tako da su to sve tri domaće utakmice, no dobro, ono što mi je još jedino ostalo je zapravo ta utakmica. Iako sam nešto radio i po pitanju iako to mislim u svih ovih sezona nisam uopće pokazivao, ali mogu sada pokazati, tijekom ljeta sam malo radio i na ostalim stvarima kao što su afilijet klubovi, dogovorena je suradnja sa Defensor Sportingom, pa se nadam da bi kroz sljedeće youth intake mogao doći kakav urugvajac dobar u našem youth intake -u. Prije toga su isto dogovorene suradnje sa rumunjskim Petrolulom, zatim Pirin Blagojevgrad iz Bugarske i Široki Breg iz Bosne i Hercegovine, Otprilike su to sve iste stvari, e, u Široki mogu slati igrače na posudbu, u Bugarsku i Rumunjsku također, to s Urugajem nije slučaj, ali iz ova tri kluba mi i dalje mogu doći neki igrači u Jut intake pa ćemo vidjeti. E, za sada se to još nije događalo, vidimo ovdje kada su započele te suradnje, s Rumunjima 2029. znači prije dvije godine, s Bugarima prije pet godina, a prošle godine sa Širokim brijegom, e, Maksimir i Sesvete su tu od prije, o, oni su bili na početku karijere uh, affiliate klubovi. Isto tako sam radio nešto po pitanju stručnog stožera, to jest dovodio sam neke trenere u juniorske timove. E sad što je tu točno bitno, jer juniorski timovi nisu nešto što je pretjerano bitno i njihovi treneri. No ono što sam htio reći je da tražeći trenere za prvi tim nisam uopće mogao naći nekog sa četiri ili više zvjezdica i to mi je predstavljalo problem. I onda sam se okrenuo alternativnoj taktici, a to je da tražim trenere sa možda tri zvjezdice, ali da imaju e, neke slabije licence, to jest Nacionalnu CB licencu i onda ih mogu slati na dodatni e, tečaj za bolju licencu, čime će im se poboljšati atributi, čime će imati više zvjezdica. Tako su e, dovedeni u mladi tim nekoliko je ovaj, ljudi dovedeno. Lorenzo de Silvestri na primjer nema nikakvu licencu. E, pa kad dođe do Continental pro licence mislim da bi trebao imati dosta bolje atribute i da bi mo mogao bi biti jako dobar trener. To su većinom sve bivši igrači domagoj vida je također došao. Uh, on stvarno ima loše atribute, ali samo uh, National C licencu. Uh, pa ćemo vidjeti što će biti od njega. Došao je i Marko Pjaca uh, koji je otprilike slična stvar kao i Vida i tako dalje i tako dalje, pa se nadam da će u jednom trenutku za koju godinu moći biti promoviran u ovaj tim kao ovaj bolji uh, treneri. Uh, Stanislav Lobotka je također došao koji je već sada mislim ima 3,5 zvjezdice u svojoj kategoriji mislim na attacking tactical da je to njegova gdje ima 3,5 zvjezdice a ima nacionalnu licencu tako da on još može napredovati pa ćemo vidjeti što će biti od njega a ono što trebam napomenuti je da sam na taj način doveo na primjer Balaša Đuđaka koji je kada je došao imao možda 3 zvjezdice a sada je dosta dobar trener i sada on kao coach ima 4,5 zvjezdice što je napredak i zato sam se odlučio na tu ovaj taktiku da dovedem trenere sa, sa slabijim, ajmo reći, obrazovanjem i sa slabijim licencama, pa kada zarade veće licence možda bude nešto od njih. No dobro, na redu je Dinamo, kao što vidimo Sergio Korea kao naš prvi desni bek je suspendiran, igrat će na toj poziciji Jure Nikl, na ljevom beku igra Alan. Na početku sezone su se nekako kao stoperski par ustalili Hidaka i Kavalkanti nakon što je Mansilja otišao, tako da je to stoperski par, a ostalo bi trebalo ostati isto, znači Renders, Nikl, Hidaka, Kavalkanti, Alan, Rak, Jackson, Jesus, Deverić, Jean i Beljo. To će biti početnih 11 za ovu utakmicu i nadamo se da protiv Dinama idemo po osmu pobjedu zaredom u H&L-u što se samog dinama tiče to smo mogli vidjeti i prije ove utakmice ali e, možemo i poslije e, oni su zapravo oni igraju europsku ligu ali nisu igrali kvalifikacije jer su sa trećim mjestom osigurali izravan plasman u ligašku fazu europske lige e, što se tiče ostalih hrvatskih klubova to isto možemo vidjeti kasnije no ono što treba napomenuti je da Slime Belupo je igrao kvalifikacije za ligu prvaka, igrali su treće pretkolo, odmah su izgubili od Porta dva puta po 3-0 i tu su završili put u ligi prvaka, no nisu igrali playoff Europske lige, nego su odmah se kvalificirali u ligašku fazu Europske lige, tako da će Dinamo i slambe Belupo igrati ligašku fazu Europske lige, dok su i Gorica i Hajduk uspjeli se probiti do ligaške faze konferencijske lige. Martin Baturina treća minuta vodi Dinamo, došao je ubačaj sa lijeve strane, tu će Gomez prebaciti na lijevu stranu do Zegersa, valjda se tako čita, i onda ovaj do Baturine koji je skoro sam u 16. tercu, no da, ono što sam htio reći, Gorica je krenula od drugog pretkola konferencijske lige, Hajduk kod trećeg i oni su i jedni i drugi uspjeli doći do ligaške faze tako da ćemo svih pet predstavnika koji su krenuli u Europi koji su se kvalificirali u Europu svi su došli do ligaške faze. Mi smo u Ligi prvaka Dinamo i, i Slavim Belupu u Europskoj ligi, a Hajduk i Gorica u Konferencijskoj. E, mi idemo sada u svoj prvi napad skoro Nikl ubacit će na Žana. Livaković će to obraniti. I ovdje bi mogao biti 11 terac. Igor Vučko je, je sudac. Biti će penal. Beljo će to. To jest Igor Vučko. Zašto neko Vučkov ne znam. Ali Beljo će izvesti 11 terac. I pogoditi. Livaković je pogriješio stranu. Livaković koji je još uvijek u Dinamo. Ima 36 godina. Da, 36 godina ima. Dominik Livaković još uvijek je u Dinamu i zapravo će po svemu sudeći ovdje i završiti karijeru. E, ono što je zanimljivo da su i Ivan Ušec i Baturina također još uvijek u Dinamu kao i Maro Katinić. E, svi su to igrači sa visokim potencijalom tako da me čudi da nisu kupljeni od strane bogatijih klubova. Valjda zbog toga Dinamo i uspjeva biti onako dosta dobar jer prošla sezone su igrali četiri finale Europske lige i tako dalje i tako dalje. Ima Dinamo dobrih igrača, čak i ovi koje, koje kupuju, ima i među njima šta je ovo bilo. Među tim igračima koje kupuju ima dosta dobrih igrača. Gomez je sada zabio, ali kakav je ovo gol bio, kaske je probio tamo po desnoj strani, ubacio. Gomez od kavalkantija do Rendersa se odbijala lopta i na kraju ušla u gol baš čudan pogodak, no kada se sjetimo kakav pogodak nismo primili protiv Osijeka u finalu kupa, ovdje će Herwood dobiti crveni karton, Andy Herwood, lijevi bek, još jedan od tih igrača koji su dosta dobri, koji je, je Dinamo doveo, ali on sada dobija crveni karton i od 17. minute Dinamo igra s igračem manje, pa da vidimo ovaj, što se može iz toga izroditi. Um, zna se u Pudol Manageru dogoditi kad, kad tim dobije crveni karton samo bolje proigra. Jezus sada malo pored vratnice, ostaje 2-1 za Dinamo, no nakon ovog crvenog kartona red je da to iskoristimo i da preokrenemo rezultat. Ili barem da ne izgubimo, ali mislim da treba biti imperativ preokretanje rezultata. Deverić nije došao do lopte, Gomez je pucao, Gomez je pucao preko gola i ostaje 2-1. 26. je minuta, Nikl. Dinamo je sada ušao u formaciju, to je promijenio na formaciju gdje po stranama bi moglo biti dosta prostora Hezus na Belju Belju Puca Belivaković brani kao što vidimo ovdje e, imaju bekove ali nema krila tako da bi Nikl i Alan mogli imati dosta prostora Gomez ide naprijed. no renders će to obraniti dok smo mi gledali formaciju Dinama Dinamo je kreirao novi napad Zegers izblokiran prijeti Dinamo i s igrače. manje Hezus je Beljo nije došao do lopte, no bit će naša lopta ponovo gradimo od golmana. Jedan igrač Dinama je ozlijeđen i nalazi se izvan igre, sada ulazi ali u obrani imaju igrača manje. Hoće li ovo biti gol na rubu i offside-a, da vidimo sada. Ipak će biti pogodak, ovdje je ovaj igrač koji je ušao kao novi lijevi back nakon što je Herbudu dobio crveni karton. Njemu se ukazivala pomoć tamo mogli ste vidjeti. Ovdje tek sada kasni ušao je u igru ovaj ovdje igrač, ali kasni. Brainburg je u pitanju i tu se Hezus uspio probiti po toj strani dok nije zapravo nikoga bilo na toj strani da ju brani. Uspio je prebaciti na drugu stranu gdje je Jean pospremio, iako je mogao biti i u ofsaidu, malo je nedostajalo. Idemo u novi napad, Nikl na hezusa ovaj na Belju, Beljo je izblokiran. No sada napadamo i sada mislim da je vrijeme da preokrenemo rezultat. Deverić će izvesti korner na Belju, neprecizno. Jackson, Jackson, novi korner, bit će novi korner ovaj puta za Žana. Žan Jean na drugu vratnicu, Beljo ponovo nije došao do lopte. No idemo mi u novi napad, Katinić je to ipak presjekao. Livaković ispucava naprijed, Hidaka bi to trebao imati, no do Ivanušeca dolazi lopta, Gomez, dobro pa Renders brani, unatoč tome što imaju igrača manje, Dinamo i dalje stvara prilike, što je malo zabrinjavajuće, no mislim da možemo u drugom dijelu doći do pobjede, za sad ćemo ostaviti sve kako je, e, mi imamo novi napad, to jest prvi napad u drugom dijelu, kanti do Alana ovaj do Žana, Deverić, Deverić će pucati samo do Livakovića, nije ovo bio dobar udarac. E sad je li Deverić imao nekakve bolje prilike, nekakve bolje opcije, nisam siguran. Žan izvodi korner na Belju i Beljo zabija za 3-2. Beljo zabija za 3-2, e, vidjeli smo i u prvom dijelu nekoliko kornera koji su išli na Belju, do kojih Beljo nije dolazio do lopte, sada je došao, sada je pospremio 49. minuta. Vodimo 3-2 i sada Dinamo s igrača manje mora, mora lobiti rezultat. Baturina je pokušao nešto, no neuspješno. Ostalo je 3-2, mogli bi nešto mijenjati 60. minuta. Rak i Jackson bi mogli izaći, umjesto njih će ući El Asri i Bošković. To su dvije prirodne zamjene za te dvije pozicije zadnjih veznih, gdje su do sada igrali Rak i Jackson. Sada će te dvije pozicije zauzeti El Asri i Bošković. E, Nikol do Hidake pa ovaj prebacuje na Alana to je, to je dobra odluka Alan Alan do Boškovića Bošković ubacuje na Belju preko gola ovo je čudno da se uvijek kada pređe lopta preko gola uvijek se kao zatrese ta mreža što uvijek prvo pomislim da je pogodak a na kraju ne bude. No ostalo je 3-2, možemo napraviti novu rundu zamjena, umjesto Nikla će ući Kalkon koji će igrati nešto defenzivnije i umjesto Deverića će ući Kačavenda. Venda, ostaće još jedna zamjena za kasnije, možemo ići u trošenje vremena. Korner je za Dinamo, izvešće ga Baturina, Baturina ubacuje, Renders će pokupiti loptu sigurno i ostaje 3-2, 87. je već minuta, Renders naprijed na vilju, naravno neprecizno, Herrera, Herrera i Katinić su ovdje, zatim Gomez, Gomez probija desnu stranu Baturina, dolazi do lopte Baturina je izblokiran, do Rendersa je došla lopta i to će već pomalo biti sudačka nadoknada možemo napraviti i tu petu izmjenu, umjesto Belja će ući Šimić, samo ćemo zamijeniti ovaj napadača da potrušimo nešto vremena. El Asri ubacuje na drugu vratnicu, neprecizno, Jezus će izgubiti loptu, Ivanušec vuče kontru, Ivanušec i Gomez, Baturina, opet Gomez, Gomez je izblokiran, Kalkon će samo uh, izbaciti loptu, Žan je na lopti, Dr drži loptu, Bošković, Al Alan, El Asri, ponovo Žan, Žan, Šimić nije došao do lopte, mogao je Šimić zaključiti utakmicu, no ostaje 3-2, El Asri, Kalkon, pa Hidaka, Bošković, opet Hidaka, Kavalkanti, duga lopta naprijed, neprecizna, i minutu i pol prije kraja Dinamo ima novi napad, Dinamo ima novi korner. E, minuta je sada do kraja, Baturina je ponovo izveo korner, Renders je to izboksao. Zašto ovdje Alan uopće ide na loptu, bit će out za Dinamo. Alan da je pustio loptu bio bi gol out za nas. Ovako Dinamo ima novi napad, no Baturina griješi. I lopta je došla do Rendersa, i to će već pomalo vjerojatno biti kraj, desetak je sekundi i ostalo. Renders naprijed na Šimića neprecizno, Baturina, Kosovski, e, Katinić na Ivanušeca, Gosens na Zegersa, Zegers, e, Kalkon ga je izblokirao. Ivanušec, Renders kupi loptu i sada bi stvarno trebao biti kraj, prošla je sudačka nadoknada, Renders naprijed lopta, Alan uzima loptu, ali kraj utakmice i ovdje je Alan trebao pustiti loptu u aut, potrošiti nešto vremena, no dobro pa je bio kraj. Pobjeda 3-2, osma pobjeda u osam utakmica na otvaranju prvenstva, te smo niz nepobjedivosti produljili na 75 uzastopnih utakmica u HNL-u. A ono što sam htio još pokazati jesu utakmice hrvatskih klubova u Europi. E, moći ćemo to ovdje vidjeti, znači treće pretkolo ligaške faze, Slaven Belupo dva puta po 3-0 od Porta izgubio, Porto je na kraju naravno ušao u ligašku fazu Lige Prvaka. U Europskoj ligi možemo vidjeti dva kluba Dinamo i Slaven Belupo. Dinamo nije igrao u kvalifikacije, Slaven Belupo nije igrao u kvalifikacije jer je odmah nakon ispadanja iz trećeg pretkola ušao u grupnu fazu. I u konferencijskoj ligi isto dva kluba Hajduk i Gorica. Pokazat ćemo te rezultate. Drugo pretkolo je igrala Gorica. Igrali su protiv islandskog Stjarnana. Valjda se tako čita. 2-0 pobjeda Gorice, znači dvije pobjede. U trećem pretkolu Hajduk je igrao protiv izraelskog Hapoela, sad ime neću čitati jer je čudno ime, ali 5-0 i 2-2 su pobjedili. Gorica je s druge strane igrala protiv švedskog Helsingborga, valjda se tako čita. 3-2 i 4-1 pobjede, ako ja dobro izračunavam, a mislim da da. I u play je situacija ovakva, znači Hajduk protiv Veleža Prvu utakmicu su izgubili u Mostaru 2-0, zatim su na poljudu dobili 6-0 i Gorica je igrala protiv Istanbul Bašak Šehira 0, -0 kod kuće i 4-0 pobjeda u Istanbulu, znači izbacili su Turke igrači Gorice i također ušli u ligašku fazu konferencijske lige. Klubski koeficijent, to je ono što nas zanima trenutno, trenutno smo na minus 2,4 od nizozemske, no ono što je bitno je čak i da ovako ostane do kraja ovaj sezone, kada se na početku sljedeće izbrišu koeficijenti od sezone 26-27, mi ćemo prestići nizozemsku, imat ćemo 4 boda više od njih, a kada se izbrišu ti koeficijenti, bit ćemo dosta blizu i Italije, samo 5, nepunih 5 bodova i za Italije i za ulaska u top 5 ligu u Europi. Tako da je imperativ, mislim da ako uspijemo natući 18 koeficijent kao prošle sezone, da bi mogli već ove sezone, to jest na kraju ove sezone biti ispred nizozemske, to znači da bi se već na kraju sljedeće sezone mjesta u Europi raspoređivala po novom sustavu gdje bi mi imali dva kluba izravno u ligaškoj fazi Lige prvaka. No, o tom potom, došli smo do kraja ovog videa, Sljedeći video, kao što smo rekli, Asletko Madrid, drugo kolo ligaške faze Lige prvaka. Do tada, lajkajte ovaj video, pretplatite se na kanal, ključite zvonce za obavijesti, uživajte u Suval Manager i Chrome Manager YouTube kanal te lijep pozdrav!